Evo, kao što vidite, jutro smo krenuli sa akcijom Let's Do It, očistimo zemlju za jedan dan. U ovu akciju se uključila općina Bužim zajedno sa ministarstvom i naše osnovne škole i srednja škola. Učenici su već na terenu i želimo da pokažemo svojim primjerom da želimo da očistimo našu općinu za jedan dan. Kao osvješteni građani, kao načelnik općine Bužim, odlučio sam da se priključimo ovoj akciji, da zajedno sa našim učenicima pokušamo da očistimo smeće koje se nagomilalo. Ovim primjerom želimo da pokažemo da ne samo jedan dan, da mi Bužimljani u toku cijele godine brinemo i čuvamo svoju Bužinu.